Prije tjedan dana u izvještaju s utakmice 18. kola protiv Intera izvještaj je bio vrlo kratak i sažet. Tek 6 ili 7 situacija, jedan pogodak. Sasvim drugačija slika tjedan dana kasnije u 19. kolu kada je Dinamo na Maksimiru dočekao momčad Istre. Livaković je bio na vratima, Rahmani i Benković, te Sosa i Stojanović u posljednjoj liniji u sredini, Ademi, Dumbija, Moro na bokovima su Dani Olmo i u vrhu napada Angelo Enriquez. Darko Rajić sudar krpa momčad Istre, Ćorića je imao na vratima u posljednjoj liniji, Hadžić, Škoval, Gojković i Grujević, u sredini Halilović, Vojnović, Puclin, Jelavić, Maksimović i u vrhu napada bio je Ukrajinac Ivan Matjaž. Već u 5. minuti Enriquez je podigao loptu u kaznenom prostoru, Ademi je bio na skoku tamo na 5 metara, glavom gađa pored vrata. U 7. minuti, nakon udarca iz kuta Danija Olma, Enriquez je u skoku, gađa glavom, ni to nije bilo sasvim precizno. U 14. minuti zatresla se mreža Marijana Ćorića, ali ništa od toga, Enriquez koji je bio najbliži vrataru bio je u zaleđu. U 16. minuti kapetan Dinama Arijan Ademi našao se na 16 metara, gađao lijevom nogom, neprecizno, pored vrata. I onda u 19. prednost Dinama 1-0. Nikola Moro namjestio je loptu za slobodni udarac. Pričekao je pametno i pucao kroz obrambeni zid koji se razdvojio. Ćorić nemoćan, Dinamo vodi 1-0. U 24. minuti lijepa kombinacija Dumbije i Sudanija. Alžirac je u kaznenom prostoru, gađa lijevom nogom, no lopta odlazi preko vrata. U 33. minuti još ljepša kombinacija. Sudanije spustio za Enriqueza koji se našao na 15 metara, odlično gađao iz okreta, ali fantastična je reakcija vratara Istre Marijana Ćorića koji je to uspio obraniti. 3 minute kasnije, u 36. Nikola Moro je zapucao sa 25 metara, no Ćoriću je lopta ispala, uspio je ipak to spasiti ispred Angela Enriqueza. U 38. Dinamo je povećao svoju prednost 2-0. Olmo je gurnuo za Sosu koji majstorski odigrava povratnu loptu. Sudani je na 11 metara i tu spasa nema. Dinamo vodi 2-0. Jedini pokušaj gostiju vidjeli smo u prvom dijelu u 40. minuti. Bok je uspio probiti Kenan Hadžić, Jelavić se našao na pravom mjestu. Lopta je ipak skrenuta u korner. Tako je završilo prvih 45 minuta, već u 4. minuti nastavka Istra je donijela neizvjesnost u utakmicu. Hadžić je uspio dobro ubaciti sa lijeve strane, Matjaž je prebacio loptu, a Maksimović, koji je bio i strijelac prije 10 dana u kup utakmici, na pravom je mjestu i pogađa za smanjenje prednosti za 2-1. Mala kriza u igri Dinama, samo je Olmo raspoložen u 53. ulazi u kazneni prostor, gađa lijevom, trese se vanjska mreža. U 57. minuti nova prilika za Istru. Grujeviću se otvorio prostor na desnoj strani, ušao je u 16 i odlučio se za udarac. Bilo je i boljih rješenja, čak 4 njegova suigrača bili su u petercu. U 61. minuti ponovo je Olmo na sceni, ovaj puta gađa desnom i ponovo se trese vanjska mreža.
Istra je u sljedećoj akciji propustila priliku utakmice. Odlično je ubacio Matijaž. Jelavić je na pravom mjestu, gađa glavom, ali ovaj puta fantastično reagira Dominik Livaković. Ostalo je 2-1 za Dinamo. U 74. minuti Benković se našao u kaznenom prostoru gostiju. Uspio se okrenuti i zapucati, ali lopta odlazi u korner. Ušao je Ante Ćorić i u 78. minuti zabio je svoj treći pogodak ove sezone. Još jednom je fenomenalno asistirao Dani Olmo, ostavio loptu za Ćorića koji lijepo pogađa za 3-1 Dinamo. U 82. minuti posljednja prijetnja gostiju, Puclin je na rubu kaznenog prostora, gađa, ali točno u Livakovića. Posljednjih desetak minuta u igru je ušao i Armin Hodžić umjesto Anđela Enrikeza i okrunio svoj ulazak sa dva pogotka. Prvo u 83. minuti još je jednom povukao Dani Olmo. Lopta je do Hodžića, dvostruko proigravanje sa Sudanijem. Hodžić pogađa za 4-1. A u 92. minuti koristi jednu pogrešku Hadžića koji je neoprezno vraćao loptu, zaobišao je Hodžić vratara Ćorića i poslao loptu u mrežu za konačnih Dinamo Istra 5-1. Dinamo je brzo došao, jednu smo rezultatku prednost, uspjeli smo smanjiti i na kraju taj, ajde, mogu reći danas, ako šta mogu reći, što tiče moje ekipe, pozivno taj dio drugog polovremena, jedan dobar dio drugog polovremena smo se uspjeli vratiti u utakmicu i na kraju imamo smo tu šansu možda da dovedemo utakmicu skroz na izvjesnost, ali poslije trećeg gola, mislim kad imamo zabio treći gol, ne više stvari bilo rutine. Izuzetno sam sretan što smo utakmicu pobjedili sa i zabili pritom 5 golova i mislim da smo imali još sigurno jedno 5-6 vrlo dobrih prilika, vrlo dobrih situacija.